Trening broj 31. Na tom treningu radimo dvije tabate. Znači, prva tabata su sklekovi i izdržaj u stavu skleku. Druga tabata je čučnjevi i izdržaj u stavu čuča. Idem pokazati. Znači, sklekovi normalno radite koljena iz ove pozicije, koliko god možete. Normalni sklekovi, znači, prva vježba je to, druga, radite u izdržaju što više dole. Znači, ti imate koljena dole i se stvar što više. Držite u izdržaju. 20 sekundi radite, 10 je pao. Znači, kroz osnov kruga to izmenično. Druga tabata, znači, normalno radite čučnjeve, 20 sekundi. Druga je izdržaj u stavu čučnja. Znači, iz ove pozicije. Rupe možete držati izred ili produžiti. Bitno da leđa smo ravno, ponovno je napred. Znači, 20 sekundi radite, 10 vam je pauza. Prva tabata sklekovi, izmijenit ćemo sklekovi izdržaj, onda čučnjevi i čučnjevi na izdržaj.